tonu koji nimalo ne asocira stanje u kojem se nalazimo. Ja sam slušao, ja koji sam dijelio hrvatsko državljanstvo ruskim disidentima za inat Putinu prije 10 godina, da sam nekakav ruski čovjek i sad se pitam koji ljudi su doveli kineskog premijera da nam govori u sred ove krize. Sa Amerikancima se sigurno nisu konzultirali, niti sa NATO partnerima. Meni je drago biti dobar s Kinom. Nama Kina nije problem, nama, našoj hrvatskoj državi i naciji, kakav Kina jest problem Amerikancima i nekim drugim državama, nama nije. To što smo u NATO ne znači da ćemo slijepo na svakoj stopi globusa pratiti politiku najjačih članica NATO-a, to odmah mogu reći nećemo. Ako je snimljen ovih dana, super. Ako je snimljen za Božić, opet dobro. Ali međuvremeno se nešto dogodilo, nešto oko čega je bilo dosta nesmotrenih, katkad i suludih optužbi jednih prema drugima, bickering, upiranje prstom, pa sad da podvučemo lagano crtu gdje ko. Dakle, sve što radim, radim u punoj vjeri i prosudbi da će biti dobro za Hrvatsku. Ili barem da neće biti štetno. To je ta razlika između sitnog i sitnijeg. Dakle, ne možeš biti tako sitan i ne pozvat na audijenciju, odnosno na ceremoniju na kojoj su bile stotine ljudi, mislim, po nekim kriterijima, ali bilo je puno stranačkih ljudi, jel tako, da. A ne pozvat čovjeka koji je sve to radio, a to je Edo Kos, ne. To je čovjek čije ime ovdje imam potrebu istaknuti, jer on hrvatska javnosti ne znači puno, ali on je bio direktor Hrvatskih cesta. Kada je određen izvođač, odnosno ne izvođač, nego projektant, to je inženjer Pippenbacher iz Slovenije. Dakle, velike stvari su odradili tehnički i politički ti ljudi. On nije pozvan.